za otpada, postignuto je smanjenje količine miješanog komunalnog otpada od 27%, što nije nijedan grad u Hrvatskoj do sada uspio postići u tako kratkom roku od samo nekoliko mjeseci. I zbog toga smo došli u fazu da je moguće smanjiti broj odvoza miješanog otpada za neke više stambene zgrade na jednom tjednu. Naime, već smo smanjili broj odvoza miješanog komunalnog otpada, a povećali za plastiku i papir. Smanjili smo broj odvoza miješanog komunalnog otpada na jednom tjednu za obiteljske kuće. Međutim, sada idemo i na jednom tjedno za više stambene zgrade kako bi stabilizirali odvoz, pojačani odvoz posebice plastike, ali isto tako i papira, odnosno suhih reciklanika. Naime, ono što i tu naravno moram reći da ostaje i dalje odvoz miješanog komunalnog otpada u centru grada svaki dan osim nedjelje, s obzirom da je to posebna situacija gdje građani ne mogu odložiti otpad kad god žele u kontejnere i kante, nego to mogu napraviti samo do 80 najviše svakog dana osim nedjelje. Znači, u centru grada do instaliranja podzemnih spremnika ostaje isti model, u obiteljskim kućama ostaje isto tako naravno broj odvoza miješanog komunalnog otpada jednom tjedno, a sada će to vrijediti za više stambene zgrade. Kad kažem sada, to znači da se to već radi. To se već radi posljednja dva tjedna, gdje smo za cijeli grad. Prvo smo počeli pilotirati u četiri gradske četvrti kojima živi 100.000 ljudi, da vidimo da li će postojeći kapaciteti kontejnera i kanti biti dovoljni za količinu miješanog otpada koje u ovom trenutku nastaje jer se znatno povećalo odvajanje, a onda smo to testirali u cijelom gradu, znači to zadnjih dva tjedna već dešava tamo gdje postoje neki izuzeci ukoliko nije dovoljno spremnika, su postavljeni novi spremnici, a negdje će ako treba biti i češći odvoz otpada od jednog tjedna ukoliko je to potrebno jer se nema u spremnici možda iz nekog razloga dodatno staviti pred te više stambene zgrade. Ako govorimo o nekim standardima europskim i gradovima s kojima se želimo uspoređivati, to je potpuno uobičajeni trend. Kako se povećava odvajanje, tako se povećava učestalost odvoza bio otpada, papira i prije svega plastike, a s druge strane se smanjuje učestalost odvoza miješanog komunalnog otpada. Daću neke primjere gradova glavnih u EU, primjerice u Budimpešti, isto tako se MKO miješani komunalni otpad odvozi jednom tjedno, bez toga stvara ikakve probleme, to je isto tako i u Minkenu, a često se volimo uspoređivati sa Ljubljanom u mnogim stvarima vezanim za otpad, pa ću spomenuti da je u Ljubljani, izuzev centra grada, odvoz miješanog komunalnog otpada čak jednom u tri tjedna. Znači, bio je jedno vrijeme jednom u dva tjedna, pa je to sad još više prorijeđeno na jednom u tri tjedna. Tako da, s druge strane, postojeća odluka o odvozu otpada isto tako govori da će biti najmanje jednom tjednu odvoz miješanog otpada, tako da smo i u skladu sa tom odlukom. Znači, još jedno što će to znači za građane, znači će stabilizaciju i veću učestalost odvoza posebice plastike. U nekim kvartovima čak odvozimo i četiri puta tjedno na nekim lokacijama, jer toliko se sada odvaja otpada od novog sustava kad su uvedene plave zelene vrećice da je to jednostavno potrebno. Naravno da ćemo i dalje unapređivati sustav što se tiče odvoza plastike i papira, pokupljamo nove kamione, drugi smo unajmili i cijelo vrijeme širimo kapacitete. Ono što isto tako bi tu rekao jest priča oko vrećica. Znači, žute vrećice za plastiku i dalje ostaju primarno za obiteljske kuće. Međutim, ono što bi molili građane da te koji su žive u više stambenim zgradama, da žute vrećice u kojima su plastika i metal ne ostavljaju ispred svojih više stambenih zgrada na ulici, ako ne žive u centru grada posljedice. Jer smo stavili oko 5000 kontejnera od 1100 litara, znači onih velikih žutih kontejnera, ne zvona koji imaju male one otvore koje su kupljena EU novcima, nego kontejnera u kojoj mogu stati cijele žute vrećice. Znači da se plastika stavlja isključivo u te kontejnere, a ne ispred više stambenih zgrada, što onda čeka danima i dovodi do, ajmo reći, lošeg izgleda grada. U tom smislu smo zato i postavili novi, kažem, 5000 kontejnera, ukoliko će biti potrebno
postavit ćemo ih još više, kako bi se izdržalo jednom odvoz tjedna u tim kontejnerima plastike, a negdje to i češće. Kažem, u nekim kvartovima čak 4 puta se prazne ti žuti kontejneri tjedno